Emise? Da, nemojmo opet zagasiti da se ne... i pod mislom sam i krunicom koju smo imali prije emise molila za sve vas koji ćete se uključiti večeras, koji ćete s nama direktno biti, a isto tako koji će naknadno nas na YouTube kanalu. Evo, hvala Bogu, ovih dana kad smo počeli snimati, osim ono što je išlo preko televizije, a naši programi preko televizije Posavina, evo, 10.000 ljudi je pogledao, doživjelo naše susrete i evo, svjedočanstvo o toj Božjoj ljubavi. A mi smo zajednica Božje ljubavi i vi svi koji se uključujete od Amerike, Australije, evo Europe, s nama i koji ćete nas gledati naknadno na YouTube kanalu, vi ste, ulazite u zajednicu Božje ljubavi. Hvala. Ja sam sestra, kćeri Božje ljubavi, drinske mučenice s moje sestre i evo, naš je cilj Božju ljubav približiti ljudima i učiniti vidljivom. A evo, večeras je naša tema izlivanje Duha Svetoga. A tko je Duh Sveti? Ljubav koja kruži između oca i sina. To je Duh Sveti. Dakle, ljubav. I mi smo, evo, zajednica Božje ljubav. Ulazimo u zajedništvo sa ocem, sinom i Duhom Svetim. Mi sami od rođenja, manje više, možda je neko odrastao kršten, a mi smo svi uglavnom kršteni kao djeca, opečačeni Svetim Trojstvom. A, tu si i ti, vidite. da, hvala Bogu za sve vas. Svako je od vas dobro došao i svakog od vas Isus posebno voli. A, dragi Bog je, evo, odvojio, predvidio ovu večer malo, evo, istina sa smetnjama, da pokažemo da smo ustrajni, da želimo za njega nešto lijepo učiniti. I vi koji ste, evo, bili s nama, strpljivi, hvala vam. Odvojili ste svoje vrijeme za dragog Isusa, a dragi Bog je predvidio davno nekad ovu večer je odvojio za tebe i za mene i da se nađemo direktno, evo, u veze sa živim Bogom i jedni drugima širom svijeta, jedno srce i jedna duša. Kažu za apostole, za prvu crkvu, da su bili jedna srce i jedna duša. Kako su Rimljani gledali te kršćane, gledaj kako se ljube. Evo, kad danas gledaju pogani oko nas koji nemaju vjere, naše kršćanske obitelji ili naše zadruženje jedni s drugima, da li mogu doći do toga zaključka ili kad izlazimo iz svete misije, kad jedne druge pozdravljamo, evo, da gledaj kako se ljubi, kako se vole. Evo, ta Božja ljubav, Duh Sveti je, dakle, rekli smo, ljubav. Ljubav, i to je ocean ljubav, to je neiscrpno. Bog je ocean te ljubavi. I ti kad ulaziš u tu Božju ljubav, ti plivaš u njoj. Ako se prepustiš do kraja i u svojoj situaciji, rano kasno ti si okružena tim Božjim svjetlom i tom Božjom ljubavlju koja te evo, na neki način okružuje i predvidjela i taj zrak koji udišeš. Ma jednu vodu koju, ma onaj kruh, onaj pekar koji ti speče kruh. Evo, svjedočio je mladi momak iz Viteza, kad je počeo dolaziti u Travnik na molitvene susrete, on se dobija posao u pekari. I treba ići na večer, on dođe na posao, kaže sestro, meni se ide spavat, kakav posao? Sad sam jadan bio, sad sam se lomio. I došao je na molitveni susret, da li kod mene prvi put, ne znam, ili kod nekog drugog, ne sjećam se više, da on ne bi okrenila. I otvorio srce Isusu, Duh Sveti sišao na njega, Isuse, idemo skupaj na posao. Ide skupa. I kad je došao u pekaru, ono, Isuse, ja ću noćas raditi za tebe, a ti blagoslovi onaj narod koji će jesti moj kruh. Blagoslovi. Kaže, sestro, ma ni sna, ne, ja sam takvu snagu dobio, ja uopće nisam bio pospan. A može se misli kad ujutru gledam ko kupuje moj blagoslavljeni kruh. Vidite kako je mladić.
Vi žene majke koje, evo danas je jedan teški bolesnik mi se javio, nisam stigla jer je sve tako bilo knap, s njim se posveti, samo sam porkicu poslala, se moramo čuti, teški bolesnik u saobraćaju je stradao i negdje, ali gledaju moju emisiju na televiziji Posavina i probudila se neka nada i on želi, evo, pa sam proslijedila naš link, evo vjerujem danas negdje uključio na YouTube kanal ako ne može na Zoom. Evo da nas prati i molit ćemo za njega, šta je Bogu, da Božja sila prozori njegove udove, da se i podigne koliko toliko. Ovo što vam s malo zdravlje možemo biti sretni. Koliko imaju zdravlje, uništavaju ga drogom, alkoholom. Dakle, zdravlje nije garancija da ćemo mi biti na zemlji sretni. Šta je da garancija? Predanje u Božje ruke. Ono što smo rekli, ponavljam, što je najvažnije u životu? Biti vođen Duhom Svetim. I ova naša večerašnja večer će biti sve nekako u centru Duha Svetoga. Evo, kad si vođen Duhom Svetim, vođena Duhom Svetim, bit ćeš tamo gdje te Bog treba. Evo, i moj pomoćnik večeras ovdje je morao biti da se ovaj susret ne zataji, da sam ostala sama, ovo bi sve bilo u kolapsu. Ali Bog je poslao večeras da vas sve obraduje. Evo, blagoslovljen bio cijela obitelj. Evo, dakle, kad smo vođeni duhom, bit ćemo tamo gdje nas Bog treba, radit ćemo što Bog želi i na način koji Bog želi. Da, biti, to je najvažnije. Da vam se to dogodi, da to postignete, poželite to. Da vas duh sve, iznutra imate kompas. I onda ne trebate ni prosjaći neću ljubav, ni puno savjet pitati. Ni, jednostavno ti osjetiš, kad ideš pravim putom u dubini duše, imaš radost, uf, to je to. A kad ide krivo, uf, čim jedan korak drugi, odma blokade, odma nervoze, odma vraćaj se, ne idi, to nije put. To nije put Duha Svetoga. Kad radiš ispravno, kad tražiš Božju volju, traži Božju volju. Jer mi ne znamo što je za nas dobro. Da je mene moja poglavarca pitala kad sam s Kosova, kad se trebala vratiti u Bosnu prije 17 godina, da me pita, zaberi koju ćeš kuću u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Šta bi odabrala? Lijepo mi je bilo i Dubrovniku, i Zagrebu, i Podravni, i na Braču, i gdje sam god bila. Pa što ja ne bi znala, ne bi se nikad sjetila Travnika. A evo, baš u Travniku i 16 godina, Bog je Evropu pod noge mi stavio, tako reći. Sad sam bila na jugu Evrope, sad na sjever, sad u Danskoj, sad u Finskoj, sad u Dalmaciji, sad u Albaniji, sad evo, u Rumuniji. Evo, vidite. Zašto? Što sam poslušala provincijalku da me stavi u Travnik. Niti me je pitala, niti sam ja njoj, evo, sugerirala. Bog je tako i da dobijem suradnike, vidite. Pa i ovo što ste mnogi dobili knjige i što dobivate i na internetu možete pratiti, sve su besplatno. Pa sve to Božje djelo da ja dobijem ljude koji me podržavaju. Pa čak i tiskaru koja me na svoj račun po 1000 komada, 3-4 knjige od po 1000 komada na svoj račun odsla. I onda dalje kako je ko, kako sam dobila knjiga sponzora, tako je išlo. I tako su na sve strane ljudi podignuti ostali. Na švedskom, dijelimo na švedskom jeziku knjige. Na njemačkom, na engleskom, na talijanskom, na ovo stranim jezicima. Na hrvatskom, evo, kad dođe me zdrave ljude, znam nekad i na plat 4 kuna, 5 kuna, zašto? Onda tiskam drugu. Tako da išla onda na stotine, stotine tisuća knjiga i nikakve račune, ništa, nikome ne trebam polagati. Što se skupi i strese u firmi, tajnica od firme podbroji. I idemo dalje. I evo sada pripremamo za Hrvatsku, molimo Boga sada da nam providi, da dođe i u Baniju naše knjižice i u Zagreb, u bolnice, pa evo i to preporučam vam. Dakle, idemo mi na, vraćamo se našoj temi, to jest Duhu Svetom. Taj Duh Sveti koji, evo, poželi večeras da te vodi kao suprugu, majku, kao oca obitelji, kao, evo, studenta, radnika, ne znam, džaka, srednja škola, fakultet, da te vodi Duh Sveti.
I tvoji profesori, tvoji nastavnici, tvoji učitelji su dar. I nikad nemojte govoriti ružno pred djecom protiv njegove učiteljice i učitelja. Oni su dar tom djetetu da dođe do djete, do znanja, do škole, do... I dijete koje voli učitelja svoga, ona uči taj predmet i nastavnika isto tako. I kad roditelji nešto kažu ružno, dijete dobija averziju i dijete se blokira. To je strašno ružno. A mi koji puta dobri kršćani, evo, promašimo, mjesto da širimo dobrotu, da dijete ohrabrimo, da ako i učitelj i učiteljica i nastavnica može pogriješiti, i profesor može pogriješiti, pa nije, ali evo, i ti si nekad pogriješio. Pa reci djetetu bez brige, to se sad dogodilo, neće se više dogoditi. Jer i on zna da nešto nije bilo u redu, ako stvarno nije bilo u redu. Evo sad, ne možemo, nekad mi možemo misliti da je profesor kriv, ali nije. Nama tako zlo predstavi na neki način, evo, da mi dobijemo sliku, krivu sliku. Nećete vjerovati, evo, neki dan se to dogodilo. Pomela sam ispred crkve na trotoar, ovo je glavna cesta ispred crkve koju prolazi, i vraćam se i oću u garažu otvoriti da spremim materijal, metlu i drugo što sam imala, i zaključam. Još sam malo na kako je sestra zaključala, zna da. I probam jednom, probam dva put, zaključam na garažu. I idem u kuću i tražim ključ. Sestra druga nije imala taj ključ. Ja opet, ajde mislim se, i prolazi ta sestra i kaže, nije zaključa. Ja mislim, ona je otvorila. Prošla pa otvorila. Međutim, ona uopće nije to, ali niti je bilo zaključano. A ja sam već bila na nju i poslije sam se ispričala. Pa sam rekla, pa kako sam mogla zaključati? Pa kaže, nije uopće bilo zaključano. Evo, vidite kako zlo radi da danas negdje, evo, stavi jedne protiv drugi. Ali moramo biti mudri i oprezni. Neće Satanu i moja sestra može pogriješiti i ja ću pogriješiti i ne boj se seku, ti se pogriješila, ja sutra. I ne boj se mužu, ti se pogriješio, ja ću sutra. Ili ženo, ne boj se, ti se pogriješila, ja ću sutra. Niko nije savršen, niko nije tako dobar da ne može bolje biti. Mi svaki dan, evo sad ide korizma, vrijeme kad zaista možemo malo posvetiti sebi, svoje duši i svom duhovnom napretku. A kako ću, evo, porast duhovno? Tako što ću dozvoljavati Duhu Svetom da ulazi, da me prosvjetlje i poučava. Evo, gdje sam zatajila, gdje nisam, gdje sam dobro učinila, gdje nisam. Evo, taj tvoj kompas koji ti je Bog dao, tu svoju savjest unutra, kroz koju Bog komunicira s tobom. Svatko od nas i ova dječica oko nas znaju kad čine dobro, sretni su. Ili obratno. Ko je bio sretan kad nešto ukrao, slagao, krivo rekao, svađao se, psovao, kleo, užas. Užas. Evo. I zašto Božje zapovjede? Evo, ta Božja ljubav nas želi zaštiti, spriječiti da nam se to ne događa. Ja sam gospodin Bog tvoj. Nema drugih bogova. Bog je tvoj Bog. Uskrsli Krist. I ako je On tvoj Bog, blago tebi. Evo, danas sam razgovarala sa ženskicom, malo sam nas kratila malo prije nego što ću, koja je našla Isusa 4-5 godina, prepatila strašno puno, vlastite u oca, vlastite obitelj, pa u braku, pa rašta, pa riječ se uz njom. Ali evo, Bog je našao i ona se otvorila Duhu Svetom i sad živi sretno svojom djecom. Zato se moli za oca djece, djete treba i oca i majku. Da se i otac vrati, ne mora se vratiti ni tebe, ali neka ne dođe Bog iz sebe, ti njemu želi. A kad bude Boži, može biti tvoj i dječji i svi vaš. Evo, vidite što znači Boga sresti i skreniti s Bogom u život. Tvoj se život mijenja i procvjeta, a isto tako mijenja se oko tebe situacija. Ti uspostavljaš nove veze. Vidiš na novi način osobu. Više ti niko nije neprijatelj. Neprijatelj, kako smo rekli zadnji puta, je naša duša. Naša borba nije protiv ljudi, jedni drugi, nego protiv zlih sila koje tlače ljude.
Dakle, nešto se to prevade, mrzim da ga mrzim. Bilo to na poslu, bilo to u susjedstvu. Nešto prevade, mrzim. On je moj brat, ona je moja sestra, on je moj muž, on je moj djever, on je moj svekar, on je moja nevsta, ona je moja zava, svekrva, ne znam kako sve. Evo, zavolimo, volimo sve oko sebe. A što više dajmo, više ćemo dobiti. Ne može ja nestati. Zašto? Jer smo ušli u ocean ljubavi Bože. I zato ta Božja ljubav ulazi, neka se preljeva. Evo, što Isus kaže? Isus 3 godine s apostolima, 3 godine. Apostoli gledaju čudesa svakodnevno. Ma Lazara iz groba podigao. Ali evo kad je Isus razapet, gdje su učenici razbježali se, umišio rupu, tako reći. Ni jednoga nigde. I Petar koji se sinoć gledao da ide se. I ne znam tog čovjeka. Petre, kako ga ne znaš? Sinoć si se kleo da ideš s njim u smrt. Vidite? Evo kad se sile zla ljudske i đavolska steje, uvijek ćemo biti slavljeni. Uvijek. Ali kad Božja sila se, kad se otvaramo Božjoj sili, onda ćemo mi biti u sili iznutra. I onda od nas se sve odvija. I gledamo ljude kakvi jesu. Nitko nije tako dobar da ne može bolje biti. A niko nije tako pokvaran da nema u sebi dušu za koju Isus išao na križ. Isus je umro za tu osobu, tvoju susjedu i na radnom mjestu tvoga šefa, a ti ga osuđeš, prezireš i kritiziraš i kažeš vakav je nakav. Užas. Nemojmo. Mi dobri kršćani ne damo nikoga. Nikoga. Pa i oni koji su nam nanijeli boli tu. Evo, kad sam pružila pomoć vlastitoj sestri, teški invalid, i ona je radi, obavlja sve poslove, put je na posao, ne znam ni kako, taksi ili kako već, teški na kolicima. I svakodnevno ide na posao. I sestra je zapala u užase i kredite i ovo i ono, i ona želi tu sestru otpisa da je ona psihički, da je tako, da je makne na ludnicu, da strpa, da priuzme njeznu kuću i sve ono što je. Evo, vlastita sestra i zeti, ne znam ko. Vidite, i kad sam na kraju plakala, je teško joj je bilo, i ja sam rekla na kraju, usprkos što si toga svega doživjela od vlastite sestre, i sad ću ti pokazati da nisi zločesta. I da ti voliš svoju sestru. Ovo je zlo koje vas je negdje izranilo i rane i stavilo jedne proti druge. Evo ovo sve što je sestra napravila. Da li bi ti želila da ta tvoja sestra gori vječno u paklu? Pa ne bi. Eto, našla sam se. Vrata svoje dubine. Prihvat sestru sada kako jest, Božje milosti, Božje proviđenje, i tebi će Bog proviti, i njoj će proviti koliko vam treba. Za koju godnicu ostavit ćemo sve šta nam treba. Evo, i na kraju, evo, negdje pao je teret i kamen i sa te sestrice i Bogu je predala sve i ja vjerujem da će Bog dalje. Prepustio sam Bogu svoju parnicu, evo. Bogu prepustimo sve i svoje potrebe. Ne brinite tjeskobno što ćete jesti, u što će se obući. Znamo što te da vam treba. Ma znade za tvoje potrebe. Nikad me ostavio nije, nigdje. Nevjerovatno. Mislim, to kad se sjetim ti, nikad plaću nisam dobila ni od koga. A nikad nikom nisam morala reći, evo, svi koji me znate, jer sam nikad nikom je došla i rekla, ili skupljala negdje novac. Ili rekla, nemam za autobus, molim te, plati me autobus. Koliko je meni treba? Za sendvič. Toliko je Bog dao. I pišem u knjizi Jesu čuda moguća. 15 dana na putu, 8000 knjiga podijel, 5 zemalja proć, 15 dana na putu, sa 60 eura troška. I pazi, autobus plati 20 eura dole i 20 iz Podgorica Sarajeva.
i 20 eura troška u tih 15 dana po putu. Negde sam kupila možda burek, negde sok, negde autobus plaćala. Evo, i 8000 knjiga išlo po Albaniji, po Kosovo, po Makedoniji, po Crnoj Gori, gdje sam sve došla. Evo, vidite, kad se Bogu prepustimo, kako Bog radi. Dakle, Isus obećaje u apostolima, kaže, ostam te na okupu dok sila ne dođe. Da sila od ozgo dođe na njih. Ako su apostoli koji su s Isusom hodali, sva čudesa gledali, treba li tu silu Duha Svetoga? Koliko je više to tebi se i meni, brate, sestra, potrebno danas? U ovoj situaciji, kad se sije toliko beznađa, kad se na neki način ljudi da se zaštite, pa koji puta da se ljudi ozbiljno uzmu situaciju, da se štite, da se ne izlažu. Evo pa i zaplašuju i strašuju. Da ne bi srljali u svoj propasti. Evo, jučer nam Gubovac dolazi Isusu. Gubovac koji je iz daleka morao vikat nečista. Nije se sve nikom približiti. Krši propise iz Starog Zavjeta. I dolazi Isusu. Ako hoćeš, možeš ozdraviti. Evo, vi svi koji se osjećate i grešno, i bjedno, i bolesno, i ne znam kako. Ma stani pred Isusa, ako hoćeš, možeš ozdraviti. On je Bog svemoćan. Može dati novo srce i novi duh. Izliti svetog duha na nas. Dakle, rekli smo, kršteni smo kao djeca, mi smo već opečaćeni, u nama je taj pečat duha svetog. I ako ga nisi ni poštivala, ni tražila, ni molila, ni osluškivala, ni vodila svoj život kao i drugi vodio, evo kao i drugi grešnici, opijao se, drogirao, ne znam što je radio, ali u dubini je uvijek postao jedna nada. Bog me voli i Bog, Bože milosrđe veliko. I moj život neće proći sa 50 ni 90 godina, nego će vječno živjeti tvoj i moj. A samo je pitanje, evo, Bože milosrđe, hoće li ga tražiti i dobiti? Koji moli dobivaju, koji traže nalazi. Dakle, molimo večeras, Biblija nam govori, Stari Zavjet, Duh Svjeti je već lebdio nad vodama kad je dragi Bog stvarao sve mir. Duh Sveti je podizao kroz povijest kada je nastao židovski narod, evo formirao se kao narod, zalašao s puta, Bog podiže proroke, Duh Sveti nadahnje da govore, da vraćaju ljude na pravi put. A kaže, u punini vremena odašla Bog sina svoga, o žene bi rođen, zakon podložen. Ljudskim zakonima podložen. Ide damo da, evo, da u hramu, da prinesu dijete u hram 40 dana, kad se napuni. Isusa malog nose. Evo, i u toj bebi prepoznaje silu Duha Svetoga, stara Simon, Anica, proročica Ana. Prepoznaje spastelja svijeta. I dalje, kad idete kroz povijest, vidite, koliko je mučenika crkva i danas ljudi gine za Isusa. Koliko svetaca, koliko redovnika, redovnica. Pa samo naše vrijeme, evo, majke Terezije, svi manje, više mi stariji, možda djeca ne znaju toliko za nju. Evo, mi znamo tko je majka Terezija. To je siromašni, najsiromašniji albanski narod na Balkanu je, baš albanski narod, po tim planinama, to vrijeme još prije 100 godina, kako je tek mogao biti siromašan. I ona odlazi u Indiju. U Indiji da pomogne još siromašnjima. Pa gledajte toga vodstva Duha Svetoga, gledajte vi toga. Gledajte vi te Božje zaštite i te Božje milosti i na toj maloj ženici. A vi svi majke, očevi, evo kad planirate dijete, hoće li začeti još koje dijete. Zamislite i kad se začme dijete pa ga uklone, ne daje Bože viška, ne može i više podizati, ne može umorna, bolest, ne znam što. Zamislite majke Terezije da je mama rekla, e Bože, va, dosta, ne može. Ovo ću dijete ukloniti. Koga ti, sestra, nosiš po srcem, ne znaš? Koga ti je Bog povjerio?
I ko će biti to tvoje dijete? I ko bi trebao biti ono dijete tvoje abortirano? To je jedna od najtežih grija, zaista. I to kad se dogodi to posle. Ali evo, naša je opet utjeha tu, što je Isus rekao da je došao rad grešnika. I što Bog i tu pritječe u pomoć i spašava. I dijete nerođeno, evo, zazovemo krst, to sam na geoterapiji kod profesora Ivančića, ne može dijete dušu polit vodom. O, zazovemo krst. Je li bio Ivan ili Ivana? Ja te sada krstim, Oca i Sina i Duha, se predajem te ruke živog Boga, da te otkupi svojom krvlju grijeha roditelja i prarotelja. Dragi Isuse, izruči dušu djeteta u krilo Oca odakle je primilo život. I molim te ispuni prazninu koja je ostala u srcu Oca i Majke. Prosvijetli Oca i Majku da svoje grije ispovede, tuđe oproste. I kad to napravim, žene mi i očevi, ono totalno se promijene. Djeca, njihova djeca mole za njih, oni mole za svoju djecu, ispovijed da dobiju, i onda ću desati, ljudi su sposobni napraviti posle svako dobro djelo učiniti. Zašto? Jer su doživjeli to Božje milosrđe na sebi. Evo, ne mora biti taj grijeh, ima i drugi. Pa evo, svaki grijeh nas odvaja od živog Boga. Dakle, zato je sad, evo, crkva stavila 40 dana korizme, kad ćemo malo i postom i molitvom. Evo, i odreći se onoga što voliš i što te baš raduje. I nas su samostalno učili da kad dođe nešto na stol, mi svi moramo sve jesti, nema tu biranja, ovom se sviđa, nego jednostavno što se stavi, to se jede. Sad, nešto voliš, nešto ne voliš. Ja. I sad ono što voliš, sustegni se malo i ostavi drugima, nek drugi. A ono što ne voliš, uzmi još jednu žlicu i se dokaže da ga voliš. I krstaš. I ti mali stvarima. Zavisite, kako je Bog radostan nama curicama. I rekli su meni, sjećam se, blitu, ja nisam mogla, mene je posjećala, mi smo repu, lišće od repe kuhali svinjama i ciklu, isto to me posjećalo na repu. Ja nisam mogla jesti ciklu kad sam došla u Zagreb i blitu. I kako su nam rekli da moramo sve jesti. Joj, ja prvi puta, onda ja gutam, ono mi se, jednom, dva put sladala posle. Pa ja bi bila luđak da ja ne jedem tako divno ciklu, tako divno blitvu kroz život. Eto. Eto vidite, taj odgoj fini koje su moje sestrice prenijele na mene, samo su me obogatile. Mi smo se romašile. Ja poslije navikla na svu hranu gdje sam god došla. I na Kosovo, i London, i Zagreb, i Brači, i dalmatinsku kuhinju, i ovo i ono. Sve mogu jesti, ništa mi ne škodi, hvala Bogu, još uvijek. Dokle, tako na slavu Božju. A evo, malo i zapoštite, odreći se. Neću ovo danas uzeti, ili ovu srijedu, ovaj petak, pa pokušajmo. I zašto? Da vas Duh Sveti još više prožme pro duhovi. Da ne živimo iz tih potreba tjelesni. Pogotovo poždu dovaljate, ne znam kojim guštavima, požde tijela, požda očiju, oholu života. On sve mora, sve najbolje, sve najljepše, sve ona mora imati na glupost. Sve ćeš ostaviti. Da. Evo, imaj. Evo, Isusa, imaj Boži mir u srcu i tvoje zdravlje će procvjetati. I tvoje zajedništvo sa svim ljudima i brak će ti procvjetati, susjedstvo i sve će, evo, biti, doći na svoje kad si ti u Duhu Svetom. Dakle, Isus o apostolima posle odlaska kaže ostanite na okupu. Apostoli se zatvaraju u gornju sobu i 40 dana. 50 dana. Pa mogli su reći nakon 40 dana, pa Isuse, evo, 40 dana prošlo ništa. Ne, ostaju. I 50. dan kad Duh Sveti dolazi. Oni se izlaze u sili Duha Svetoga.
I ti plašljivi, strašljivi apostoli na jednom neustrašivost. I kad i židovi zatvore i premlate i zaprijeti da ne smiju govoriti o Isusu i da oni odoše radosne što su ponijeli batine. E šta će sad ne prijatelj? Oni su radosni što su batine ponijeli za Isusa. Brate, sestra, jesi li ti radosna, radosna kad te neko osudi, okleviče? A da te namlati? Šta bi tek onda bilo? Da, vidite koliko nam fali, koliko smo daleko, koliko nam, pokušajmo malo s te strane, baš u ovu korizmu iskoristiti, da dođe do te preobrazbe naših života, prosvjetljenja, posvećenja, kako hoćete, produhovljenja, da ne živim ja, nego Krist u mene, šta kaže Svet Pavao? A ko je bio Sveti Pavao? Ma progonitelj Krista i crkve. Pa postigao da ne živi on nego Krist u njemu. Možeš li ti, brate, sestre, reći, ne živim ja nego Krist u mene? Kad ljudi vide tebe da slave Oca Nebeskog, kaže u jednom momentu Isus učenicima, neka ljudi vide vas slave Oca Nebeskog. Kako je lijepo starice, bake pune duha se, mladiće, djevojke pune duha se, muževe, žene pune duha se. Kako je lijepo vidjeti. Ajde, otvorimo se večeras. Idemo lagano kroz molitvu, da i Biblija nam govori, evo cijeli, a pogotovo oni 12 proroka govori o mesijanskim vremenima. I kad Joel govori, kaže, izliće Duha Svetoga na svako tijelo. Vaši će starci sanjati sne, mladići će imati viđenje. I na sluge i sluškinje će izliti Duha Svetoga. Dakle, Bog obećava i obećava tu stvarno i čini je. Evo 2000 godina Bog čini od velikih grešnika da nastanu veliki sveci. Evo Sveti Augustin. Majka moli da se Augustin krsti, da ne propadne, da ne izgubi dušu. Augustin ne da se krstio. Pa postaje svećenik, postaje biskup, postaje svetac, naučitelj crkve i sve crkve i istočna i protestantske i pravoslavna i katoličke, sve poštuju Svetog Augustina za crkvenog oca držina. Evo. Zašto? Zato što je otvorio svoje srce Duhu Svetom. Evo večeras ti poželi tamo gdje si u svome zvanju, u svom konkretnom mjestu, bio ti u domovini, bio vani, evo vi koji ste pogotovo od Kaknja, evo tu gdje sam sada u srcu Bosne, pa vi koji mene na Braću, ne znam gdje po svijetu pratite, u drugim zemljama i čeznite za svojom rodnom grudom. Ma u duhu možeš biti u svojoj rodnoj grudi kad god hoćeš. Blagoslivljaj, moli za svoj kraj. Moli da napravi, da Bog dragi dahne svojim duhom, da oživi naši krajevi, naša Hrvatska, naša Bosna, naše evo, Evropa, da se vrati Bogu. Evo, sve možemo učiniti, sve posložiti, ali ako nema Duha Svetoga, sve je mrtvo. Duh Sveti je životvorac. On oživljava i sve mu daje. I vraća ti volju za život. Da tebe ništa ne može srušiti. Evo kad. I učit ćem pohvalama Isusu sada. Vi koji ste sa mnom. Duže radimo ovaj program po čudesnom satu molitve, knjižica i prvo idu pohvale i koji želite osnovati molitvenu zajednicu. Možete po ovom čudesnom satu evo se orijentirati i prekrasni. Prvi 5 minuta hvalimo Isusa. Ja ću evo izreći nekoliko rečenica, a vi evo, hvala ti se, ti si moj Bog, moj spasitelj, moja ljubav, da netko ima gore, bravo. Evo, hvala ti gospodine Isuse, ti si stijena svih vremena. Hvala ti gospodine Isuse. Hvala ti Isuse, ti si moj zaklon. Hvala ti gospodine Isuse. Hvala ti Isuse, ti si spasitelj svega svijeta. Hvala ti gospodine Isuse. Hvala ti Isuse, ti si izvor svake svetosti.
Hvala ti, Isuse, ti si moj zaručnik, moj stvoritelj i moj Bog. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si moje posvećenje. Hvala ti, Isuse, ti si veliki svećenik. Hvala ti, Isuse, ti si naša radost. Hvala ti, Isuse. Hvala ti, Isuse, ti si Alfa i Omega. Hvala ti, Isuse, ti si stvarno sigurna. Hvala ti, Isuse, ti si početak i svršetak. Hvala ti, Isuse, ti si sve ono što ja želim. Hvala ti, Isuse, ti si dostojan svake hvale. Amen. Aleluja. Molćemo našeg Josipa sada nešto lijepo, neku pjesmu Isusu. Jednu pjesmu Isusu. Neku blagoslovljenu. Da. Može se, ko draga. Josipe, tu si, blagoslovljen bio. Tu sam, ko draga. I Josip, da vam ga predstavim, on je pjevač kod naše i svirač našeg profesora Ivančića. Ovih dana se slavilo baš 5 godina odlaska u nebo profesora Ivančića, a ja sam bila njegov student i suradnik, ja geoterapiju studirala još i na teologiji mi je bio profesor. I tako da sam podržavala njegovu zajednicu gdje sam god mogla širila slavu Božju preko njih s njima i tako. Evo, i Josip koji je svirao, danas svira nama, našoj zajednici Božje ljubav. Dobrodošao, Josip, Bog te blagoslovio. Hvala svaki, to i to je Bog blagoslovio obilno i sve ove ljude, neka samo se otvore Duhu Svetom. I neka Duh Sveti oživljava ova naša smrtna tijela koja je grijeh razara, ali kad se god vratimo Gospodinu iskreno od srca, On nas prima. On čisti od nas onu gubu koju je jučer kao onome u evanđelju gubavcu, samo došao je do njega, Isus ga je očistio. Rekao, hoćeš li to učiniti? Isus kaže, hoću. Evo tako i mi smo ovdje se okupili da nas Gospodin očisti. Pa Seko, ja bih odsvirao ovu moju zadnju pjesmu koju sam napravio, koja ima jaku poruku da ljubimo jedni druge, kao što Isus nam rekao. Pa možda sad neće svi znat pjevat, ali će jednog dana naučiti jer lijepi je tekst. Može? Bravo. Rijeku života, evo. Super. Život je poput rijeke, svaki dan neumorno teče. Njegov je izvor u Bogu, koji nam u ljubavi reče. Ljubite jedni druge, terete, nosite skupa. Budite kao braća i velika bit će vam paća. Svaka rijeka, ma kolika bila, svome se izvoru vraća. Najljepši kraju je tamo, iskreno ljube se vraća. Ljubite jedni druge, terete, nosite skupa. Budite kao braća i velika bit će vam paća. Ti koji stvaraš rijeke, nosi nam mirno teči. Na svome kraju
Neka svi koji su tekli rijeko moga života ucaju ljubavi sa mnom slavimo naše ljudca ljubite jedni druge nosite skupa budite kao braća i velika će vam plaća budite kao braća i velika bit će vam plaća. Neka bude plaća i za nema ovo što si s nama. Bogu hvala, Bogu hvala. Hvala ti što si me pozvala, sekice moja draga. Evo, a da se niš ja možda se ne sjetla. Da. Danas si nešto, evo, baš te, da potaknem Duhom Svetim da se javiš i evo, Bog nas je povezao. Hvala mu i slavom. E, idemo dalje. Dakle, zapreke naše da budemo s Isusom mogu biti zapreke, evo, i od zloga dolaziti. A ja sam vam misionarka, ja vam ne dajem šminku, ja vam uzaram zlo po korijenu. I ja ću vas odmah pitati, da li se odričete Satone i svi dijela njegovi? Odričem. Odričete li se pomoći magije, spiritizma, okultizma, alternativa koje ne dolaze od Boga? Vidovnjaštva, koje kakve reikija, joga, ne znam kakvi meditacija koje nas vode, evo, razmatranje, klanjanje, to je uvijek u crkvi bilo. Ali gdje se mantre pojavljuju, gdje se izgovaraju neke mantre, formule koje se klanjaju, izazivaju neke bogove tuđe, e to, odričete li se toga? Odričem. Vjerujete li Isusa Krista, Sine Božjega? Vjerujem. Vjerujete li Svetu crkvu, katoličko općinstvo, sveti, oproštenje, grijeha, uskrsnuće, tijela i život vječni? Vjerujem. Evo, to je vjera crkve, njom se dičimo i toj vjeri želimo živjeti i umrijeti, želimo. Evo, ja ću sad jednu molitvu zaštite oslobođenja s vama izmoliti. Evo, ne daj Bože, evo da je zlo i rađeno protiv vas ili, evo, pa, a samo, evo, kažem, ako ste vi odlazili, tražili pomoć, trebate se onda još ispovjed. Ne samo ovo odricanje, jako dobro sada, vi se već opredijelite da Sveti dolazi, uče vam pomoć, da se iskreno ispovjedite i da, evo, i to izrečite. Stavljamo se u prisustvo Isusa Krista i podlažemo se njegove vlasti. Oblačimo svu opremu Božiju, da se bome odupreti u kašan džavlovi. Čvrsto stojeći u pasijom bedra istom, oblačimo oko pravednost, uzmam štit vjere, njime ću moći ugaša paljive strele zloga. Prihvaćam kacigu, ono čime se spasava mač duha, to je riječ Božju. U ime Isusa Krista, raspetog umrlog uskrsloga, vežem sve zle duhove, zrak, atmosfere, vode, vatre, vjetra, zemlji, put. Pozemlja, također poništava svaki utjecaj izgubljene pale duše koja je mogla biti prisutna i vrstanike koje god od druge vještica Satone vidi vrata da se u ime Isusa Krista raspetog umrlog uskrsloga veže sve dve duhove zrak, atmosferi, vode, vatre, vjetra, zemlje, pozemlja onog svijeta. Također stavljamo križ Isusa Krista među nas, naša naraštaja, naša obiteljskog stava. Za sazivama Isusa u krv da zaštiti zrak, atmosferu, vodu, vatru, vjetar, zemlju i njezne plodove, podzemlje i onaj svijet. Evo posebno područje koje podrhtava, zazivamo Kristovu krv i na podzemlje. Da se smiri tlo ovo, Petrinja, Sisak i Zagreb, da ne dolazi više. Evo Isus se svojom krvlju prelije te prostore nazemno i podzemno.
otkupi svaki grijeh učinjen na tom prostoru, Gospodine, da živi nađu, vrati se Bogu živome, a pokojnici da nađu mir. U ime Isusa Hrista zabranio svim izgubljenim duhovima, u ime Isusa Hrista zabranio svim spomenuti neprijatelja, da se obraćaju jedni drugima, da se pomažu kakav drugačiji način, da se obraćaju nama ili da čine išta drugo osim onoga što je mi u Isusovo ime zapovjedimo. U ime Boga Oca pečatimo ovo mjesto, sve prisutne, sve naše obitelji, suradnike, prebivalište, imovine, izvore oskrbe u krvi Isusa Hrista. Amen. Amen. U ime Boga Sina Isusa Hrista pečatim u mjesto se prisutne su naše obitelji, suradnike, prebivalište, imovine, izvore oskrbe u krvi Isusa Hrista. Amen. Amen. U ime Boga Duha Svetoga pečatim u ovom mjestu se prisutne sve naše obitelji, suradnike, prebivalište, imovine, izvore oskrbe u krvi Isusa Hrista. Amen. U ime Isusa Hrista zabranjuje svim izgubljenim duhovima, satanističkim skupinama i zaslanicima kao njihovim porodicama, poglavicama da ošteću, uništavaju išta od onoga što mi posjedujemo. Amen. I sad ćemo molitva će ponoviti 7 puta. Ne daj Bože da je to neko radio protiv vas, evo i to ćemo sklopiti. U ime Isusa raskidam, poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na ovo mjesto, naša obitelj, na vijeste Božje riječi, na slušatelje, primao živu Božju riječ. Amen. U ime Boga Isusa Krista raskidam, poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na ovo mjesto, naša obitelj, na vijeste Božje riječi, na slušatelje, primao živu Božju riječ. Amen. U ime Isusa raskidam, poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na ovo mjesto, naša obitelj, na vijeste Božje riječi, na slušatelje, primao živu Božju riječ. Amen. U ime Isusa raskidam, poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na ovo mjesto, naša obitelj, na vijeste Božje riječi, na slušatelje, primao živu Božju riječ. Amen. U ime Isusa raskidam, poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na ovo mjesto, naša obitelj, na vijeste Božje riječi, na slušatelje, primao živu Božju riječ. Amen. U ime Isusa raskidam, poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na ovo mjesto, naša obitelj, na vijeste Božje riječi, na slušatelje, primao živu Božju riječ. Amen. U ime Isusa raskidam, poništavam svaki satanski pečat koji je stavljen na ovo mjesto, naša obitelj, na vijeste Božje riječi, na slušatelje, primao živu Božju riječ. Amen. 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 U ime Isusa Krista i po zaslugi njegove predragocjene krvi, kršimo, poništavam svaku prokletstvo, račariju, urok, zapis, čaranje, bajene, vez, varku, zamku, laž, kamen, spoticanje, zaprijek, prijevar, smućenost, umale, odvraćanje pozornosti, duhovno ropstvo, utjecaj, nalog, kao i bilo koje bolest tijela, duše, uma ili duha bačen na nas na ovom mjestu, bilo koje spomenuto osom, jesu ili stvar, po bilo koje sredstvo po našim vlastitim pogreškama i grijesima. Amen. Amen. Sada postavljamo križ Isusa Krista između nas i naraštaja našeg obiteljskog stabla. Također stavljamo križ Isusa Krista između onih za koje molimo, naraštaja njihova obiteljskog stabla. Amen. Svi u vas ovdje, evo sve smo. U ime Isusa neka se prekine svaka izravna veza između naraštaja, neka predragocjena krv Gospodina Isusa Krista očisti njihovu međusobnu povezanost. O Marije bezgrešna, odijeli nas svjetlu, snagu i moć svoje vjere. Oče, molimo te da pošalješ anđele svete koji će nam pomoći u našem vjerničkom životu i djelovanju. Amen. Amen. Hvala ti, Gospodine Isuse. E sad možemo ponoviti svi skupa. Hvala ti, Gospodine Isuse. Hvala ti, Gospodine. Ti si naš otkupitelj i posvetitelj. Naš ljubitelj i učitelj. Naš ozdravitelj i osloboditelj. Naš predajmo se vodstvu Tvoga Svetog Duha. Predajmo se vodstvu Tvoga Svetog Duha. Da nas vodi i prosvjetlije. U našoj službi Bogu i ljudima. U našoj... Aleluja. Bogu hvala. Eto. To je baš savjet. E sad idemo svjesno izručiti se svoj život. Jedna kratka molitva Svetog Ignacija. Evo, pa ponovite par rečenica za mnom, ponovite, da se vaš savez utvrdi s Isusom, da svjesno, pazite, vaše srce i moje srce kuca jer ga Bog drži na život, ali neće u naš ego, u našu volju, našu preuzeti, dok mi ne zazovemo, ne tražimo, molimo. E kad molimo da dođe, onda on dolazi, onda je i bude gospodar našeg života. Onda nas on vodi, poučava, smjerava, ne da krivo. Evo, i kad krivo napravimo, ne da mira, moramo se vratiti, moramo se ispričati. Kad napraviš glupost i kad kažeš mama oprosti, tata oprosti.
Evo, jedan dečko me gleda. Sigurno, kad pogreši, kad kaže mama prosti. Jesi sretan, sigurno jesi. I mama još sretnija. Da, što nije u redu, nije. Ne možemo reći da je lijepo nešto što... Evo, grube riječi, srđba, vijes, lijenost, oholost, nepraštanje. Ne mogu oprostiti, neću oprostiti nikada. Evo, užas. Onda te taj duh nepraštanja preklije i ti mrziš sve oko sebe. Užas. A kad kažeš, Isuse, želim, ali ne mogu, može nekada rana biti duboka, da je se patnja sručila, Isuse, želim, oprosti, ali ne mogu. E, onda je druga stvar. Jednu, dva put, treću, bojiš se, sviluj se njima da to nikom ne radi više. I ti si slobodan, slobodna, ti lepršaš iza toga. Ja sam jednom svjedočila, jedna starica, bila je jako, ja sam starica njegovala, i bila je jako po stare dane nervozna, nestrpljiva, i svi su je zazirali, držali je kao zločestu. A ja sam je nekako pokušala razumjeti za volj kakva jesti i ono sve učiniti da... A ili jedan dan, ne znam šta se je događalo, sve između nas dvije i ja sam njoj nešto onako oštro tresla, onako grubo odgovorila. Joj, ja sam otišla od nje. Ja šta god počnem raditi, joj, pa kucam i ja, pa toliki je ono... Pa i ja još joj dodala na patnjom. Ja šta god počnem, uzmem ovo rad, ono rad, ja mislim na njom. I ja poleti kroz kuću, velika je kuća bila, i tražim ja gdje je moja Frankica. I kad sam je našla u kapeli pred presvitim, a ja kleknem do nje, Frankice, molim te, oprosti što sam ti grubo odgovorila. A Frankice mene poljubi u čelo i... Pa tu sreću. Ja sam sad ne pršala kroz kuću. Sad više, evo, nije nikako, da. I da, i ovo, kako možete vi koji radite starim ljudima, budite mudri. Da, i Frankica je jednog da se ja nju tuširala, ona udara i mene iz sebe. I jadnica je sva i toliko rane su neke u njoj bile, onda svi se nekako zazirali kao zločesta. Ali nije zločesta, dubine njezina, divnu dušu ima, ali ovo su rane što neprijatelj koristio da... I ja nju tuširam i tako, i ja molim, ona jadna sva lupa po meni po sebi. A ja... Isuse, učini nešto što god kažem, bojim se, uzrujat ću je. Još više. I ja molim, Isuse, učini nešto. I na jednom meni Isus nadahne, ja kažem, a šta, Frankice, ako je ovo vaše čistilište? Kako ja to rečem? Ono zlo otkači. Ona druga osoba. Nastavišmo mi. Sve. Vidite. Šta ako je ovo vaše čistilište, da? Ako mora ta osoba prije, evo, tvoj djeda, baka, susjeda, ne znam koja, ili negdje u domovi koje radite po bolnicama i domovima, pa pacijenti, shvatite da nije osoba zločesta nijedna, u njoj je divna duša. Samo trebate doći do te duše. Ignorujte zlo, ne dajte se smesti da uzvraćate isto mjeru, nego s ljubavlju, nježnosti pomozimo. Da ta ljubav Božja, to sam Božja ljubav može, ona iskrena, doći do dubine. Evo, kad dođem u Zemcu u zatvor, bandite. Ja kažem, ma da, ali ti kad si zlo radio, ti si dobro znao da ne smiješ to raditi, ti si kršten. Jest, sestro, jedan dio u mene rastrgao sve oko sebe. A drugi dio u meni znam da to ne smije raditi. E ja te vodim u naj tvoj dio gdje nisi pokvaren, pokvaren. E sad se vrati tamo, Isusu zavapi da te izvede, da nikada više ne napraviš nikakvo zlo. I svećenik dolazi, ja i pripremi, ispovjede se misa da kako zna pjesma odjeknuti u zatvoru, kako oni kad se ispovjede, kako zapjevaju od srca posle. To su neka djeca bila na vjernavu. I krizmani, i anđeluta otišao krivo, ali se vraća. I izlazimo, pozdravam, sestro, dođi nam opet svi u jedan glas. Evo,
Čak mi zatvora poslao pismo ovoga Božića, nisam ovu godinu, kako je korona od 3. mjeseca, nisam išla u zatvor i molim Boga za njih, ali evo nadam se da će Bog dragi to ukloniti i da ćemo opet moći nastaviti pastorale. A evo Bog je dao sada na ovaj način. E sad ćemo moliti našega Josipa, idemo Isusu pod križ, da nas njegova krv prelijeva, čisti, oslobađa, te napravi dezinfekciju ti naši rana, da nas nikakav duh ne može tlačiti. Ni ovaj srđbe, ni bijesa, ni bludnosti, ni kocke, ni alkohol. Vi koji ste imali problema s kockom, drogama, alkoholom, ne znam što sve. To su duhovi koji se nalijepe na tvoju ranu negdje i onda te tlači, ti moraš uzeti to. Ne moraš, brate, sestra. Ono što te uništava, alkohol. Koji je alkoholičar doživio starost? Ode prije vremena. Evo, Josipe, nešto lijepo da nas Kristova krv očisti. Sela, vi koji ste vani u Njemačkoj, Austriji, ne znam gdje, Švicarskoj, Australiji, Kanadi, Americi. Vi ćete nas pratiti ili ćete pratiti preko kanala YouTube, ostaće snimljeno. Možete proslijediti svima. Evo, molit ću tehniku da ono s početka, malo što smo mrsili, da nam to skinu, da ne ide to, da se ljudi ne gube vrijeme. Da, evo vi koji ćete ovo lansirati, Josip i Martina, pa da to nekako s početka malo uklonite naš snimak koji ste danas probili, da onda da ljudi mogu što dublje doživjeti preko YouTube kanala na sve strane. Evo, pred Bogom je sve sada. Vi sutra kad budete i nakon mjesec dana gledali ovaj molitveni susret, Duh Svjeti će vas prelijevati i milost obuzvati. Uspostavljate u onom momentu, kad god odvojite vrijeme, poslušate taj kanal, Duh Svjeti će strujati kroz vas i liječit će vas. Evo, drago mi je da je Vesni Kaplar mama tu, da u njenom stanu sam i ovo mogu posvjedočiti. Vesna je udata za Njemca, a oni su iz Bačke i gore tata je bio jako bolestan i nepokretan i koji puta, evo kako, jel se mogu podići ili nije, taj Njemac Zet u pauzi svojoj dolazi kući da je pomogne. Evo, vjerojatno mami, jer Vesna je vjerojatno radila, ne znam da li je Vesna bila punici da istusiraju svekra i svoj pauzu odvaja Njemac. Nisu dali toga čovjeka u starački dom, nego je Andrej Njemac njegova pomagao, evo, našoj mami Vesninoj i Vesni, da tata do zadnjega ostao, evo, u domu, vidite, u njihovom domu, stanu.
Vidite kako imamo da isto tako jedan nema džep. Ovaj, kad je naš jedan, onaj sa Paga tamo, ženica, ovaj, a njezin rođeni brat, samo brat je sam ostao, evo kako je, ne znam, ni sama na imanju i svemu, i valjda i branitelj, bi je svašta nešto i ostao je sam i treba na operaciju. I Seka dolazi sa svojim mužem i Njemac ostavlja svoj komfor i sve i dolazi u tu skromnu tamo tu kućicu. I oni su pri ruci pripremu za operaciju i poslije oporavka ostaju s njim dok se on oporavio da se oni mogu vratiti nazad. Vidite kako Božja ljubav radi. Konkretno. Konkretno. Činimo što možemo, evo svima, a pogotovo svojima. Ne zaboravlja se ljubav prema roditeljima. To gledajte svoje, ne da se rešite, nego da i u dom pošaljete, nego da su bile uz vas koliko možete. Pa možda i jednu, evo, na posao imaš posao, pa odredite ovu godinu, ostavi taj posao, pa vrati se, posluži svojoj mami, svom tati i da te mogu blagoslivljati i da se poslije ostane mirna savjest i da ispratiš na nebo drugi svijet uz tvoje. Pa evo i o tom malo razmislite. Idemo dalje. Dakle, predanje. Evo sad ponovite ovu molitvu kratko, jasno. Gospodine Isuse, dođi u moje srce. Gospodine Isuse, dođi u moje srce. Želim da budeš gospodar moga života. Želim da budeš gospodar moga života. I da mogu biti dijete svjetla. I da mogu biti dijete svjetla. Seko, ugasio se mikrofon, Seko. Ne čujemo te. Kao svog osobnog spasitelja. I upoznati te kao svog osobnog spasitelja. I upoznati te kao svog osobnog spasitelja. Jer znam i vjerujem. Jer znam i vjerujem. Da si umro na križu za moje grijehe. Da si umro na križu za moje grijehe. Vjerujem u tvoje oproštenje. Vjerujem u tvoje oproštenje. Želim da mi pomogneš. Želim da mi pomogneš. Da odbijem bilo koju napast. Da odbijem bilo koju napast. Koja bi me odvojila od tvoje vječne ljubavi. Koja bi me odvojila od tvoje vječne ljubavi. Amen. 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 Pazite, Isus je ozbiljno tvoje riječi uzeo. Nigdje od sada nećeš biti sama. Isus ide s tobom. Ma, znam reći, ma čak i u krevet kad ideš, isti idemo skupa. Koliko god moje srce kuce, želim te reći da te volim. I zamisli, tvoje srce kuca i govori, volim te, volim te, volim te. Ma nebo se otvara, anđel gledaj, ko to voli sad na zemlji, slavi Boga. Da. E, uzvratiti Bogu ljubav. Uzvratiti. Ma bilo ti 90, bilo ti 5 godina. Evo vidim, drago mi da ima dječice među nama. Da Božja ta ljubav struji u sve nas. I da nas povezuje. I djedovi, i bake, i očevi, i majke. I prijatelji, i braća, i sestre. Ma svi smo poznanici jedni drugima, brat i sestra. Biti brat, biti sestra. Svima koje susrećeš. Pa evo, ne bojte se tu dobrotu dijeliti, da je budete više dijelili, više ćete je dobiti. Dakle, evo sad malo ćemo se vratiti u Bibliju, gdje baš negdje mudrost. Stara vremena Duh Sveti je bio, nije bio još poznat kao treća božanska osoba, tek se poslije objavljuje, pa su govorili o duh mudrosti. Bio je kao, evo, mogli bi reći duh sveti. Kaže ovako, knjiga Izreke, treće poglavlje, evo možete se. Sine moje, ne zaboravljaj moje pouke i tvoje srce neka čuva moje zapovjedi. Jer će ti produljiti dane i životne godine i podariti spokojstva.
produžit će ti i dane i životno spokojstvo, mir. Uživat ćeš mir. Bio ti vani u domovini ili po svijetu, nije važno. To uopće nije bitno. Radost i mudraca, kaže dalje. Blago čovjeku koji je stekao mudrost i čovjeku koji je zadobio razboritost. Jer bolje je steći nju nego srebro. Veći je dobitak ona i od zlata. Skupocjenija od bisera. I što god je tvoje dragocjenosti, s njome se porediti ne mogu. Dugio je život u desnoj ruci, a u lijevo je bogatstvo i čast. Njezine su putavi miline i sve su njezine staze pune spokoja. Životno je drvo onima koje se nje drže. Sretan je onaj koje zadrži. Jahve je mudrošću temelio zemlju i umom utvrdio nebesa. Njegovo su znanjem otvorili se bezdane i oblaci osuli rosom. Sine moj, ne gubi to iz očiju. Sačuvaj razbor i oprez i bit ćeš život tvoje duši i bit će život tvoje duši i ures vratu tvome. Bez straha ćeš tada koračati svojim putevima i noga će ti se neće spoticati. Kad legneš, nećeš se plašiti i kad zaspiš, slatko ćeš snivati. Ne boj se nenadane strahote, ni nagle propasti kad stigne bezbožnike. Jer će ti Jahve biti uzdanje i čuvat će nogu tvoju od zamke. Ne uskrati dobročinstva potrebitim kad god to možeš učini. Ne reci svom bližnjemu idi i dođi opet, sutra ću ti dati, kad možeš već sada učini. Ne kuj zla svome bližnjemu, dok on bez straha kod tebe boravi. Ne pravdaj se niskim bez razloga, ako te nije učinio nikakva zla. Jahvino je prokletstvo na domu bezbožnika, a blagoslov u stanu pravednika. Posmijevači, oni se posmijehivaju, a poniznima dariva milost. Posmijevačima se on posmijehuje. Mudri će biti baštiniti čast, a bezbožnici snositi sramotu. Evo vidite. Mudri će baštiniti čast, a bezumnici sramotu. Mudrost odgaja sinove svoje i brine se za one koje je traži. Tko ljubi nju, ljubi život. I koje je rano tražio, ispunit će se srećom. Tko posjeduje, baštinit će čast. A kamo god krene, Gospod ga blagoslivlja. I 55. poglavlje, ovo me uvijek i zajedno poglavlje oduševljava, kaže, a vi, svi koji ste žedni, dođite na vodu. Ako novca i nemate, dođite. Bez novca i naplate, kupite vina i mlijeka. Zašto da trošite novac na ono što kruh nije i nadnicu svoju na ono što ne siti? Mene poslušajte i dobro ćete jesti, sočno ćete uživati jela. Priklonite uho k meni, dođite, poslušajte i duše će vam živjeti. Sklopit ću s vama savez vječan, savez Davidu obećan. Evo, učinit ću te svjedokom pucima, knjezom, zapovjednikom, narodima. Evo, pozvat ćeš narod koji ne poznaješ i narod koji te ne zna dohrlit će k tebi. Evo, ovo mi se otvorilo 2003. A 2004. ja dolazim u Travnik i kružim Evropu. Zapravo sam i prija tu i tamo odlazla, dolazla i tako, ali ovi 16 godina, zadnji 17,
Zaista je bila intenzivna misija, možda neće u mom životu. I ja sam zapisala ovo kad mi se otvorilo u Bibliji. Kaže, i da, i ovo još, svi mi naiđem na kritike, na, kaže, dokazat ćeš da je zao svaki jezik što nate udari na sudu. To je baština slugu Jahvini. To im je pobjeda od mene, riječi Jahvina. Ne bojte se kritika, ni osuda, ni klevita čak. Svakoj laži su kratke noge. Kad da dođe istina na vidjelo. Tako da se ne dajte ni tu smjesti. Da, s radošću ćete otići i u miru bit ćete vođeni. Gore će i brda klicati od radosti pred vama i sva će stabla u polju pljeskati. Umjesto trnja rašće čempresi, umjesto koprive mirta će nicati. I bit će to Jahve na slavu kao znak vječan neprolazan. I ovo sam dobila 2006. jer ovako govori Višnji i Uzvišeni koji vječno stoluje, ime mu je Sveti. Prebivalištu visokom i svetom stolujem, ali sam s potlačenima i poniznim. Da oživim duh smjerni, da oživim srca skrušeni. U visinama stoluje, sve mu je, ali je i s onima da oživi srca i da dotakne, da podigne. I evo drugo, kaže 2006. jer ovako govori Jahve, Uzvišeni koji vječno stoluje. U prebivalištu visokoj svetom stoluje, ali ja sam potlačenima i poniženima. Ako se osjećate, evo možda na poslu ili negdje, evo potlačenom, ovo nek vam bude ohrabrenje, Bog je uz vas i Bog okreće na dobro sve ono koje ga ljube, sve okreće na dobro. Tako ne dajte se smesti. Imamo još obećanja Sefonija. Ovo što sam rekla, 12 mali proroka. Čitajte knjige, imamo 4 velika proroka i 12 mali, a oni govore o mesijanskim vremenima, novo vremena koja će dolaziti, koja su došla i dolaze. Evo i kaže, daću narodu čiste usne, da svi mogu zazivati ime Božje i služit će mi jednodušno. S druge obale rijeke Etiopski, prinosit će mi žrtvene darove moji štovalci. U dan onaj nećeš se sramiti svojih nedjela koja si protiv mene počinio. Ja ću kloniti iz tebe tvoje ohole hvalisavce i nećeš se više šepiriti na svetoj gori mojoj. Ja ću pustiti da u tebi opstane samo skroman i čedan narod. U imenu Jahvinu tražit će okrilje, ostatak Izraelu. I oni neće više činiti nepravdu, neće više govoriti laži. U njihovim ustima neće se više naći jezik prevaran. Moći će pasti i odmarati se i nitko ih neće smetati. I dalje, kliči i raduj se kćeri Sionska, vići od veselja Izraele, veseli se i raduj se svih srca kćeri Jeruzalemska. Jahve te riješio osude, neprijatelje tvoje uklonio. Jahve, kralj u sredini je tvojoj, ne boj se više zla. Vi koji ste prošli neki patnički grešan život ili ne znam što je sve bilo u životu, evo, Bog ti daje novi život, novu šansu i novo srce. U dan onaj reći će se Jeruzalemu, ne boj se Sione, neka ti ne klonu ruke, ni tebi u Njemačkoj, ni Švicarskoj, ni Americi. Jahve, Bog u sredini je tvojoj, silni spasitelj. On će se radovati tebi pun veselja, obnovit će ti svoju ljubav i kliktat će nad tobom radosno kao dan svećani. Obratio sam od tebe nevolju, da na sebi više ne nosiš sramotu. Evo, svladavam sve tvoje tlačitelje. U ono vrijeme izbavit ću sve hrome, sabrat ću
prognane, pribaviti im hvalu i diku po svojoj zemlji, gdje im je sramota bješe dopala, u ono vrijeme ja ću vas dovesti, u ono vrijeme ja ću vas sve sabrati. Tada ću vam dati hvalu i diku među narodima zemlje, da okrenem vašu sudbinu pred vašim očima, govori Gospodin. Vi koji ste prošli evo neku patnju, neke kroz svoja evo i ratno stanje i bježanje i evo uništavanje i koji puta evo i zapadali možda iskušenja, evo Bog ti daje obećaje da će ispuniti tvoje želje, da će se on boriti za tebe, da se bori za tebe. I evo, zapravo se borio i kad nisi znala, evo, i usmjeravao tvoje korake da ga nađeš, da kreneš na pravi put, da se ispovjediš, dao ti svećenike, dao ti, evo, da te odriješi, dao ti svoju crkvu koja te upozorava svaki tjedan i poziva na mise i evo, i slušaš propovjedi i Božja riječ te podiže i oplemenjuje i preobražava. Dakle, evo, molit ćemo sada našeg Josipa da nam pjesmu Duhu Svetom, pa ćemo onda zadat Duha Svetoga da taj Duh Sveti kojeg Isus obeća učenicima i svima koji zamole, da se nastani duboko u nama svijesti poslije da zahvati Duh Sveti. A ja ću onda moliti na kraju i za zdravlje duše i tijela. Duše sveti, dođi sa vatrom. Duše sveti, duše sveti, dođi sa vatrom. Duše sveti, dođi sa vatrom. Duše sveti, dođi sa nama. Dođi duše sveti, nekava da siđe. Dođi duše sveti, nekava da siđe. Hvala ti za sve nas ovdje. Pošalji Duha Svetoga i izobilju. Gospodine Isuse Kriste, Sine Oče, cilje i putu za sve nas ljude, uzvišena sva nebesa,
sjediš desna oči, izli na nas obećana duha Tvoga. Tako da ostane s nama u nama sve dane do svršetka i da po njemu nastaviš u nama svoje životno umiranje na slavu Oca i nama na spasenje. Gospodine, pogledaj duhove koji navalju na nas i daj nam da razlikovanja duhova. Daj nas poznaju prikladno za svakdašnju našu čežnju za tobom. Spoznaj da je duh spokoja, mira i poždanja, slobode i jednostavne jasnoće tvoj duh sveti. Daj nam duha svoje utjehe. Gospodine, znamo i trebamo i moramo biti i možemo biti tebi vjerni u žalosti, suhoći i duhovnoj nemoći. No ipak te smijemo zamoliti za duha utjehe, snage, radosti, pouzdanja, rasta u vjeri, nadi i ljubavi. Za duha velikodušnog služenja na slavu Tvoga Oca. Za duh spokoja i mira. Odagnaj iz našeg srca duhovnu žalost, samu, smućenost, sklonost prema niskim svjetskim stvarima, nepovjerenje, beznađe, mlako, žalost, osjećaj napuštenosti, razdora i osjećaj da smo daleko od tebe. Poništi u nama sve ove lažne emocije. Ti si s nama u sve dane i budi Gospodine. Kad nas pohodi tvoja utjeha, poprati je duhovno poniznost i spremnosti da ti neutješeni služimo. Daj nam uvijek duha hrabrosti i smione odlučnosti, da spoznamo kušnje i naposti, da s njima ne raspravljamo i ne sklapamo nikakve nagodbe, nego da jednostavno reknemo ne, jer je to najjednostavnija borbena taktika. Daj nam poniznost da i u crnim danima pitamo za savjest bez naopakve brbljavosti i samodopadnosti, ali i bez glupa ponosa koji nam nalaže da sa svime sami iziđemo na kraj. Daj nam duha nebeske mudrosti da bismo upoznali zaista osjetljiva mjesta gdje svoga karaktera i svoga života, jer najdublje ovdje bdjeli i borili se gdje smo najranjiviji. Evo, ti znaš pogreške koje si upadao i danas zamoli Isusa da zacijeli te rane i traume, da nestaju tvoje strahovi, tvoja potreba i ono što te izaziva, srdi, ne znam, zaplašuje, zabrinjava, obeshrabruje. Evo, tu su ta područja, neke ranice, evo. Zamoli Isusa da se zacijeli, da ispuni prazninu i da Duh Sveti radost iznutra te obuzme, da si ne moraš sladavati, da budeš radosna žena, majka, supruga, radostan otac, da jednostavno ta radost dolazi iz duše. Da ljudi vide tebe i slave Oca Nebeskoga. Evo, da. Jednom riječu, daj nam, Gospodine, svoga duha, plodove duha koji su, kako veli apostol, ljubav, radost, mir, strpljivost, blagost, dobrota, vjernost, krotkost, skromnost, uzdržljivost. Vidite, da je neko pun duha sveta, on je pun ljubavi, pun radosti, pun mira, strpljiv, blag, dobrota sama iz njega izvire, krotkost, poniznost, skromnost. Sve su plodovi duha svetoga. Imamo li pak ovoga duha, nismo više pod zakonom, nego slobodna djeca Božja, tada duh zove u nama Aba, dragi oče. On se tada zauzima za nas neizrecim uzasima. On je tada pomazanje naše, opečaćenje i zalog vječnog života. Tada je on izvor vječne vode koja naviri iz srca i uvire u vječni život govoreći: hajdemo doma k Ocu. O Isuse, pošalji nam duha, svoj duhovski dar, da sve više i više uranjamo u tvoju prisutnost. Učini bistrim naše oko, našeg duha i duhovni osjet. Daj nas svoga duha, pa da i za nas vrijedi ona riječ: ako li duh onoga koji uskriš Isusa od mrtvih prebiva u nama, on će živjeti i vaša smrtna tijela po duhu svetom koji prebiva u nama. Rimljanima 18. Gospodine, neka uvijek budu duhovi. Sada se potpuno predajemo tebi da primimo tvoje darove posvećenja, kako i nabraja prorok Izaija. Dar u mudrosti, umnosti, savjeta, jako znanja i straha Božjeg.
Trebaju nam svi ovi darovi da možemo napredovati kao kršćani. Mi se potpuno predajemo tebi da izliješ svoje darove, objave i služenja kakve nabraja sveti Pavao poslanici Korinčanima. Dar mudrosti, znanja, dar vjere, dar liječenja, čudotvornost, prorokovanje, razlučivanje duhova, dar jezika, tumačenje jezika. Samo tvojim snagom i vođeni tvojim duhom naše živote bit će plodonosni. Dođi duše sveti, sve što je obuhvaćeno to najvećom daru ljubav, ali od svih darova najveća ljubav. Obnovi nas, oblikuj nas, upotrijebi nas, daj nam prilagodivost u služenju tvojim darovima, da objavimo tvoje ljubav i tvoje milostiće. Otvori nas, Gospodine, nećemo ograničavati tvoje darove da spoznamo svoje sposobnosti. Duše sveti, razvij naše sposobnosti, snažno djeluj u nama. Želimo da se ostvari svaki plan kojega dragi Bog ima za naše živote. Trebamo te snažne duše sveti da se izvrši taj plan. Dok ti kroz nas djeluješ da služimo jednim drugima, znamo da strujiš u nama ozdravljajući naše živote. Hvala ti što obuzimaš i dubine naših života svojom zanosnom ljubavlju. Evo, osjeti kako dubine tvoje Duh Sveti zahvaća mirom i radošću. Udahni, izdahni sve ono što se, što te blokiralo, što negde, evo, mi negativne osjećaje nekad počnemo posvijesti i onda od vremena do vremena probije nervoza, ne znaš ni zašto, nema razloga. Samo izdahni i dođi duše sveti, pa uzim, pa se nasmij od srca, neka Duh Sveti zahvati svoje osjećaje. Da ne bude Duh Sveti ideja, naš Bog nije ideja. Anđeli moji, naš Bog je životvorac, ili ga imaš, Duh Sveti, ili ga imaš, ili ga nemaš. Osoba puna duha svega, puna ljubav, puna radosti, puna mira, ona zrači. Evo, čime ti zračiš, sestra, brate? Tugom. Evo, danas jedna starica, dok sam razgovarala s njom, tako je bila tužna. I ovaj, evo, nadam se da je uspjela da se uspostavi vezu danas s nama, bar na YouTube kanal. I ovaj... I baš sam se onako posvetla, pa onda se otvorila siroća duhu tuge, a Duh Sveti nije duh tuge i žalosti, nego duh ljubavi, radosti i mira. I na kraju kad sam izvukla smiješak i kad sam je pozvala da se odreće i duha tuge, samo sažaljenja i svega, daj povjer Isusa. I kad sam izvukla smiješak, sam je moj svijet bio. Evo, molit ću je da mi se vrati, ako me sluša, da mi se javi ovih dana, da je opet ponovno čujem. I rekla sam da se ispriča svom mužu, samo se kako je mužu bilo, uzda se tužnu ženu imati. Pa ja ne bih željela te sa tužnom ženom živjeti. Da, evo, ili obratno, ako je otac bio tužan, a žena, evo, žena očekivala smiješak, zagrlje, a on u svojim brigama sve to. Ispričaj se svoje ženi, zatraži za oproštenje i od sada budi što jesi, oslona svoje ženi, svoje djeci. I vi, djedovi, bake, pokažite unucima da ljubav ne prolazi nego raste. Svaki dan sjajna i ljepša. I baš sam ovaj, danas isto jedan braćin par sam razgovarala. Rekao, evo koliko je god iskušenja u životu bilo i teško, ostali ste skupa, čestitam. Da, svi koji ste ustrajali jedno uz druge i niste bježali spod križa, niste se, evo, to je bila snaga vaših sakramenta. Idite dalje, nemojte se zadovoljiti s mrvicama, hoću Bože sve što moćeš dati, to je moja bila negdje molitva i svjesno i nesvjesno. Ne znam Bože što je za mene dobro, ali ti znaš, ja hoću sve što moćeš dati. Tako da, pa i moje sestrice kad je profesor Ivanč krenuo u Zagrebu, malo se onako sa strahom isklanjale i ono, nešto novo, nešto novo. I koji puta, ja sam bome htjela čuti i vidjeti i doživjeti. I koliko mi je bilo dato i evo, Bog je dao ne samo da pohodim seminare, nego da i studiram agioterapiju i da evo danas... Ne treba mi puno kad ljudima razgovaram da izvučem, evo da dođem do korijena problema, jer ljudi koji puta pričaju nemaju pojma što je njegov problem. I onda kroz razgovor, kroz pitanja dođem brzo do korijena i udarimo po korijenu zlo. I onda Duh Sveti dolazi i osoba mi se mijenja, ozdravlja, oslobađa, sretna tamo gdje jest. I majka i baka i muž i otac i evo, i sin i kćerka i evo, vi mladi koji ste...
negdje isto doživjeli koje kakve stresove, šokove, pa nemate volju, vratite se Duhu Svetom, otvorite srce i život se vraća. I vidjet će, ne odamo svoje sile nego Božju. I Bog želi svoju silu izraziti, a mi hoćemo svoju. I onda nam se đavo smije i ruga, lupa nas s ove strane, lupa s one strane. Jer je njegova sila jača od naše. Tek kad smo s Isusom u Isusu, u duhu, sili Duha Svetoga, onda smo mi jači. Onda njega. I mislima i riječima lupamo mi njega. I Božjom riječu. U Isusovo ime ostupi. Ne trebam te. Ne trebam tvoje ponudu. Pa kaže, Isusu dolazi. Ma samo mi se pokloni, sve ću ti da, sva kraljestva svijeta. Šta kaže Isus? Pisano je, samo se Bogu klanja, njemu jedan služi. Pa kad tamo, ma ti nahranja tisuće ljudi prije par mjeseci, sad umire od gladi u pustinji. Na kamenja napravi kruh. Pisano je, živi čovjek samo kruh. I onda odvede ga na sjene i kaže, baci se pisano. Sad evo, citira Božju riječ, gledajte koliko je Luka. Citira Božju riječ i kaže, baci se, ništa se neće dogoditi. A Isus ga opet Božjom riječu smavi, kaže, pisano, ne iskušavaj gospodina Boga svoga. I na kraju samo se pokloni, sve ću ti dati, e, pisano je, samo se Bogu pokloni. Bogu se pokloni, a sve druge poštuj i vidjet će slavu Božju, brate, sestro, niko ti ništa ne može. Evo, može ustat pakao na ime Isus, drži sav pakao protiv tebe, ti ćeš pobjediti jer je pobjeda tvoja. Isus se bori za tebe, tvoje dijete, tvoje oca, tvoju majku, evo i sve tvoje gdje se nalazi. Dakle, Bog stoji, ti stani na Isusovu stranu i uvijek ćeš biti pobjednik. Jer se Bog bori za tebe i sve tvoje. Evo sad prelazim u molitvu jer spontano za zdravlje duše i tijela, koliko smo taman da još... Evo, sad se vi otvorite koji imate i neku bolest i evo da se dogodi ozdravljenje. Evo, dragi Isuse, molim te sve milosti s križa koje si ti zaslužio da je uzmu moja braća i sestre. I zajereku uzit ćeš naše grijehe, bolesti i proklestva. Ako je ikad iko kleo proklinja ovu moju braću, Isuse, u tvoje ime lomim svako proklestvo, svaku neprijateljsku silu i duha smrti. Zakline da ostupi od sviju nas ovdje za vijeke vijekova. Nama se život mijenja, ne oduzima. Samo je pitanje kad će doći anđeli po nas. Ti si nam mjesto rezervirao nebo. Hvala ti za mjesto rezervirano nebo. Hvala ti za onaj dan, Isuse, kad ćeš poslati svoje anđele po nas. Znamo da nismo za vječnost ovdje. Ali ti si sam rekao da si s nama ovdje u sve dane. Budi, Isuse, i ove večer s nama svima ovdje, svom ovom mojem braćom i sestrama, ma sa i s djecom i starima nama, gospodine, svite mi treba, nemoj niko zaobići. Položi svoje ruke čavlom probodene, uzmi naše grijehe, bolesti, uzmi na svoj križ, gospodine, i neuništive dijagnoze neizlječive. Isuse, i moja astma za medicinu bila neizlječiva, niko mi nije rekao da ćemo ozdraviti. Ti si me ozdravio 30 godina lepršam Evropom, gospodine, uzduži popriko. Ti si me ozdravio i vratio zdravlje, da nikakav lijek zaspu. Pa ni ovu godinu, cijelu godinu prekladu nisam imala. Hvala ti do neba, Tifa. Ja koja je svaka bakterija udarala na mene. Imunitet nikakav nisam. A ti si me podigao, gospodine, da služim braći i svom narodu i drugim narodima. Hvala ti do neba, ti hvala. Izli svijetog duha na svu moju braću ovdje, sestre. Položi svoje ruke na svakog od nas. Skidaj umore, skidaj, gospodine, bolesti. Ma evo svaku bolest neizlječivu. Ma i karcinome, gospodine. Sila tvoja neka prođe, Isuse, kroz duh i dušu i tijelu. Sila tvoja neka prođe kroz mozak, mali mozak. Sav nervni sistem stavi pod svoj nadzor. Svaka tumorozna, karcinozna stanica u Isusovo ime neka bude isplovljena za organizma. Duše sveti, vrati kontrolu, aparat koji drži kontrolu nad našim stanicama, da sada organizam proizvodi samo pozitivne stanice. Svaka tumorozna, karcinozna stanica, gdje god se našla u organima, u žlijezdama, ne znam, gospodine, endokrinom sistemu, limfi, krvi, ma sve, svaku suvisnu stanicu, evo, neka organizam isplavi.
Svaku novu stanicu duše svete vrati pod svoju kontrolu da organizam od sada proizvodi samo pozitivne stanice. Svaka izraslina neka se povuče i usakne za vijeke vijekova. Dotakni želudac gospodina se funkcije vrati žlijeze, bude kiseline koliko treba, ni manje, ni više. Jetru, slezenu gospodine dotakni, bubrege, urinani trak da proradi gospodine. Svaku žlijezu dotakne, štitnečki hipofizu gospodine, nabružene žlijeze. Da se vrati život i poteče život gospodin tamo gdje je stao. Sve što je od stresa, od patnje zablokirao, srce, krvne žile, deblokira Isuse i srčani miši deblokira. Da proradi, da se otvori u Isovo ime, neka se otvori svaka arterija, svaka vena, neka poteče cirkulacija, neka se obnovi. Tvoj sveti duh neka struje glave do pete. Ma i ono što je bilo od fraktura, od preloma, gospodine, ruke, noge koje su imali, svi koje su imali, u Isusovo ime, neka se opusti svaka tetiva, neka svaki zlobić dođe na svoje i svaki mišić neka se opusti. Neka sve dođe na svoje, gospodine, i ruke da potpuno ozdravi, gospodine, noge isto tako. Dođi duše sveti, struji kroz nas, od glavi do pete tvoja milost neka struji, tvoje zdravlje. Isuse, ona sila koja je strujila kroz akciju odao zemlju, neka prostruje kroz sve nas ovdje. I sve oni koji nas sada ovaj čas slušaju i gledaju, gospodine, i sve oni koji će nas ovih dana i evo naknadno na snimku pogledati, neka budu blagoslovljeni i ozdravljeni. Tvoj sveti duh neka nas sve uvede u puninu blagoslova nebeski zemaljski. Sruži zidove između muža, žene, što muž misli, neka žena govori, obratno, gospodine, što žena misli, neka muž govori. Sruši zidove između braća, se starati, znaš Isuse da brat voli sestru, sestra voli brata. Sve je drugo lažna emocija. I one dvije sestre koje spomenu, ti znaš, gospodine, da one pate jedna za drugom u ljubav, a ne mogu si priznati, gospodine, jer i neprijatelj rast. Ti si Bog svemoćan, sruši svako zlo u njima konji, da se prepoznaju kao rođene sestre i jedna druga predusreću potrebama, gospodine. Izli svetog duha na onog teškog bolesnika koji je saobraćaj sradao, koji je zapio, gospodine. Ako nas sasluša, neka ovaj čas, gospodine, sila prođe kroz njegove udove, da se vrati život i da se podigne koliko toliko na tvoje slavu, gospodine. Što je tebi da on ustane i počne hodati? Kao i onaj bolesnik neki dan što sam čula. Ustao je počeo hodati, nije bio ni svjestan. Dok su drugi počeli se čuditi, on je postao svjestan da hoda. Da, gospodine, tebi je Bogu sve moguće. Predajemo sve u tvoje ruke. Spali viruse i bakterije, ma i koronu, gospodine, da uništi, da usakne, gospodine, i taj virus i njeno sjeme. I da nad našom zemljom i Bosnom i Hercegovinom i Hrvatskom, gospodine, a i cijelom Europom i cijelim svijetom. Neka usakne koronavirus i ta neprijateljska sila posijana protiv naroda. Tvoj sveti duh neka na oživi svaki organizam koji je prebolio, neka se vrati u funkciju. Pa i majka od Kristijana, gospodine, koja ove dana, evo, s kojom sam se čula, neka dobije život, gospodine, novi, neka te slavi i hvali. Tvoj sveti duh neka struji i obnovi našu zemlju, naše župe, naše gradove i sela. Neka se vrati život. Mladi obitelj, da se otvori životu, gospodine, se ne boje djece. Najveća sreća dovesti jedno dijete u svijet i uvesti, gospodine, da te slavi i hvali, da bude blagoslov svom narodu i drugim narodima gdje dođemo. Hvala ti, gospodine, i za naše ubeću, evo, toliki su blagoslov i Austrijancima i one tamo u Njemačkoj i Švicarskoj gdje sam i našla u Londonu, gospodine. Blagoslovljene obitelji koje žive s blagoslovom svojom djecom. Hvala ti, Isuse. Hvala ti za moj hrvatski narod. Ali tako bi te žele i molila svi narodi i nacije. Vidi spasenje Boga našega. I moji muslimani koji se usrećemo ovdje u Bosni, gospodine, neka budu blagoslovljena svaka obitelj, Isuse. Svako dijete, svaki mladi, svaka djevojka neka ide pravim putem, gospodine. Da niko ne zaluta. I oni koji se razišli po svijetu, ti čuvaj, gospodine. Pravoslavci, isto tako, gospodine. Moji Albanci po Kosovu i po svijetu, gospodine. Rumuni, dokle sam, gospodine, sve stizala. Ti znaš, gospodine, gdje su oni koje sam molila, s kojima sam molila. Neka i danas i večeras osjeti radost tvoje blizine.
i zaštitu tamo gdje jesu. Ostani među nama ovo svoje dijelo prosvjetljenja, ozdravljenja, posvećenja, pogotovo ove dane korizmene. I kad ćemo se suživljavati sa tvojom mukom na križu, Isuse, ni grob, ni križ te nije zaplašio da nam pokažeš koliko nas voliš. Ti voliš ovo, moji braći i sestre, čuvaj mi, Isuse. Meni si i danas za ovu večeru, a te, ja i tebi predajem. Ja ne mogu biti uz njih, gospodine, u duhu mogu, ali ti budi s njima dano noćno. Vodi njihove korake da budu tamo gdje i trebaš, i mene isto tako i sve nas. Da ti dajemo hvalu i slavu i da tvoju slavu pronesemo i rodnom grudom i ako treba širom svijeta. Svaki Božji blagoslov neka siđe i ostane nad nama po zagovor naše drage Gospe i svih svetaca u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Aleluja. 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 Da vidimo malo ko je odak.